Ne treba nam guru, ne treba nam šastra, ali napisao knjigu o tome i podučava o tome. Znači, postavio se u poziciju gurua i napisao šastru na tu temu. Ali jako važno je razumjeti da za uvjetovano živo biće je jako potreban i guru i šastra. Jer uvjetovano živo biće nema ljubav prema Krišni. I uvjetovano živo biće samo po sebi neće doći do zaključka sjediti u kafiću s kavicu, a možda da se predam Krišni. Evo, danas ću biti Krišni Bhakta. Ne, to se neće dogoditi. Utjecaj vanjske energije Krišne je toliko snažan i zavist koju mi kao uvjetovano živo biće imamo prema Krišni je toliko snažan da mi zapravo želimo biti zadovoljeni. Rekli smo da ljubav znači pružiti zadovoljstvo voljene osobi. Za nas uvjetovano živo biće ljubav znači da mene neko zadovolji. Zašto mene neko ne bi služio? To je raspoloženje koje ima uvjetovano živo biće u ovom svijetu. I stoga živo biće neće doći na ideju, hej, idemo danas postati Krišni Bhakta. To se neće dogoditi tako. To će se dogoditi jedino tako da se u životu uvjetovanog živog bića dogodi neobična sreća susreta sa Krišnim Bhaktom. Ili sa Krišnim svetim imenom. I kroz društvo čistog Bhakte, kroz utjecaj Krišnog Bhakte, kroz utjecaj svetog imena. Često govorimo o tome. Na ulici idemo pjevati iz dva razloga. Prvi, zato da se pročistimo. Sankirtana Yagya je sanatana dharma za ovo doba. Drugi razlog je da kreiramo dobru sreću za uvjetovana živa bića. Pjevajući sveto ime, mi kreiramo mogućnost za živa bića da učine agijata sukriti. Daju donaciju za Krišnu. Obraduju se kad vide bhakte. Hare Krishna. Ili kažu još najbolje kad kažu gle Hare Krishna. Čak i kad kažu sarkastično, a opet Krišnjevce. To je jako dobro. To je jako, jako dobro. I na taj način se zapravo događa postupno transformacija gdje naša zavist postupno postaje na neki način pročišćena i počinjemo usvajati razumijevanje da je Krišna svevišnja božanska osoba, da smo mi njegov vječni sluga i da mi jesmo namijenjeni za vrhunsko blaženstvo, Ananda Maja Vyasat, ali kao sekundarni uživatelj, ne kao primarni. I zato nam je od početka do kraja potreban i guru i šastra. Znači, pričali smo o vrlo prekrasnoj, uzvišenoj, nevjerojatnoj ljubavi koju stanovnici Vrindavana, odnosno Krišni vječni bhakti Vrindavana imaju prema njemu. I kako zbog te ljubavi Krišna postaje podređen. Ali da bismo to razumjeli i došli do te razine, potrebno je zapravo da se u našem životu manifestira milost Krišne u formi društva bhakta, u formi svetog imena. I u društvu bhakta i u društvu svetog imena mi postupno postajemo pročišćeni i postupno postajemo sposobni odbaciti zavist. I promatrajući primjer čistog bhakta Krišne, primjer njegove predanosti, nesebičnosti, njegove posvećenosti pruženju zadovoljstva Krišni, budi tu uspavanu potrebu ili želju da svoj život predamo Krišni. I to je jako važno. Dakle, kada diskutiramo o super uzvišenim temama razmjene ljubavi između Krišne i stanovnika Vrindavana, onda je zapravo jako važno da razumijemo kako se manifestira ta ljubav. Ona se ne manifestira na sentimentalni način. Čak i sama sklonost da čitamo ili slušamo takvim temama je rezultat zapravo pročišćenja. Čak i ako zaključimo, imamo nekakve osjećaje prema tom, ok, ja isto želim čitati i slušati o Krišni i Krišnim bhaktom u Vrindavanu, Šiši Gorani, Taj, Kinđa. Međutim, to neće biti moguće ukoliko stvarno se nije dogodilo barem neka razina pročišćenja. Neće biti moguće. Ili ćemo čitati o tim temama i o njima razmišljati i promišljati kroz vrlo uvjetovana iskustva koja imamo u ovom svijetu,
Ili ćemo izmišljati i maštati na sentimentalan način o tim temama, ako nema, ako se stvarno ne događa sustavno pročišćenje od anarti koje piše na čak da tako lijepo opisuje u Madhurya Kadambini. I ako se to događa, onda ćemo prirodno razvijati sklonost i želju da slušamo ovim temama i prirodno će se razvijati, odnosno intenzivirati potreba da svakog dana pokušamo, ne samo svakog dana, svakog sata, svakog trenutka pokušavamo razmišljati i želimo razmišljati da li ja sada ovom aktivnošću pružam zadovoljstvo Krišni. I to je zapravo aspiracija koju želimo imati. U početku se to događa kroz slijeđenje upute duhovnog učitelja i pokušaj da zadovoljimo njega slijedeći njegove upute. Ukoliko pravilno slijedimo upute duhovnog učitelja, prirodno slijedimo njegov primjer, razvija se želja ili intenzivira se želja da svoj život predamo Krišni i da probudimo svoj odnos s Krišnom i na taj način zapravo sve više i više intenziviramo slušanje o Krišni i razvijamo specifičnu privlačnost prema određenom specifičnom načinu kako Krišni vječni pratioci služe Krišni. I prirodni rezultat toga je da zapravo svakog trenutka smo svjesni da aktivnost koju činim bi trebala služiti tome da pruži zadovoljstvo Krišni. Da li ja sad ovom aktivnošću, ovom misli, ovom gestom mogu pružiti zadovoljstvo Krišni. I na taj način zapravo duhovni život postaje jako, jako, jako dinamičan i jako prekrasan. I čak u običajne aktivnosti, evo Maja svaki dan radi ove garlande, puđari svaki dan vrtegi lampu, incense. Svaki dan mantramo Hare Krishna mantru. Svaki dan obožavamo božanstvo u hramu ili doma. Svaki dan radimo aktivnosti sadhane. I uvijek postoji ta opasnost da to postane rutinirani ritual. Ali ako razmišljamo na ovaj način, onda svaka ta aktivnost može biti prekrasna meditacija i na neki način osvrt na tu ideju. Da li moja svjesnost prikladna da privuče Krišnu pažnju? Da li je moja motivacija djelovanja prikladna da privuče Krišnu pažnju? I na taj način, na izgled svakodnevne aktivnosti, postaju uvijek nova i nova mogućnost zapravo dubokog povezivanja s Krišnom.